ročište povodom odlučivanja o prijedlogu USKOK-a za istražni zatvor. Istražni zatvor oboma optuženicima je određen. Mom branjeniku, dakle Slaviši Hranovi, je određen istražni zatvor po dvije osnove, dakle po osnovi opasnosti od utjecaja na svjedoke određeno je za saslušanje 6 svjedoka. Ja mislim da će to biti vrlo brzo obavljeno i opasnost od ponavljanja kaznenog djela, jer je vezano za njegovu funkciju u poreznoj upravi. Ovo što vas posebno mogu obavijestiti, već smo pokrenuli postupak za njegovu suspenziju na radnom mjestu. Mislim da će to biti već početkom sljedećeg tjedna, time će ta mjera za određivanje istražnog zatvora otpasti. Tako da mislim da će i ova mjera određivanja istražnog zatvora biti u neko dogledno vrijeme ukinuta, a ne duže od mjesec dana za koliko je ona i određena. Je li to to? To je to. Evo, mislim da... Da, što mi najbolje kažete. Evo, kao što znate, završeno je istražno ročište. Današnji sudac istrage Županijskog suda u Zagrebu odredio je istražni zatvor, onako kako je to USKOK predložio. Određen je istražni zatvor zbog opasnosti utjecaja na svjedoke i opasnosti od počinjenja kaznenog dijela i može trajati mjesec dana. To je sve što možemo reći. Ok, hvala vam. Hvala vam.